Dobar dan, dragi mladi gospodine. Dobrodošli u Rabac. Svaka vaša želja za nas je zapovjed. Da, spavanje. Možete se smjestiti u nekom od naših hotela. Nudimo vam sobe i apartmane, okupane suncem, okružene morem i zelenilom Mediterana. Za vašu razonodu izaberite tenis, jedrenje, čamce, izlete, a u večernjim satima zabavite se na terasama i diskotekama. Za potpuni ugođaj na moru svratite u naše specijalizirane restorane koje nude bogat izbor morskih plodova i svježih riba. Riba? A možda kamp? Želite život? Želite zdravlje? Život u kampu? Za vas je slavlje. More vas kupa, sunce vas budi, najbolji odmor, naš kamp vam nudi. Priroda bujna i mi malim gestom učinit će šator najbolji mjestom. Želite život, želite zdravlje, život u kampu za vas je slavlje. More vas kupa, sunce vas budi, najbolji odmor, naš kamp vam nudi. Priroda bujna i mi malim gestom učinit će šator. Dosta! Nemam ja vremena da čekam vaše odluke. Molim vas, želim apartman u najboljem hotelu. Svi naši hoteli su dobri. Privatni smještaj bi ja možda bolje odgovarao. Uzimam. Kuda bi dame želele? Labi, muzej i sve ostalo. Nema problema.
Izvolite. Prijetno. Siguran sam da bi vam ovo prijelo u 9 sati na ovom istom mjestu. Ne, rano na spavanje, pa rano na plažu. Svi su mi ovdje nekako slični. Nisam primijetila. Julija, probudi se. Dobro jutro. Divan dan, zar ne? Ej, dođi poslije doručka na plažu, čekat ću. Vidjet ćete. Dobro jutro, divan dan, zar ne? Dobro jutro, divan dan, zar ne? Tetka, a? Ovo je već drugo ovog tjedna. Prošli mjesec bilo je 4. 2 strine, 2 ujka. Ali pusti, očevi su ipak najgori. Srećemo mi to. Evo. Slušaj, tetka me ne smije vidjeti s tobom. Ma pusti tetku, to je njihova briga. I ona će biti sretna. Malo sutra. Ma ne, večeras, a možda i ranije. Dobar dan, gospođo! Slušaj. Mjesec je pun, čarobna noć, vodi me sad u zagrljaj tvoj. Da li je to samo san ili te stvarno volim ja? To što sad osjećam nikad nisam ranije. Mjesec je pun, čarobna noć, srce to zna, večera sam tvoj. Koraci iza nas
Izvolite, da li je za vašim stolom slobodno za jednog gospodina? Hvala lijepo. Izvolite. Da li znate nešto o odgoju djece? Kako da ne? Pogotovo djeci staroj 20 godina. Sjećate li se, draga gospođo, bilo je to ljeto 1959. I na kraju sam mi poslao cveće, mislim da će biti dovoljno. Ne znaš ti nju. Možda je ti ne znaš. Mesto je važno. Leto, more, Rabac. Ako si možda tužan i ljud, kofer u ruke i kreni na put. Ako si sam, dobit ćeš druga. Ako si tužan, nestaće tuga. Jer more je plavo i sunce blista. Ovdje nema nesretnih turista. Ribe, zvijezde, školjke, ljubav i poruka ista. Ovdje nema nesretnih turista. Ako si možda tužan i ljut, kofer u ruke i kreni na put. Ako si sam, dobit ćeš druga. Ako si tužan, nestaće tuga. Jer more je plavo i sunce blista. Ovdje nema nesretnih turista. Ribe, zvijezde, školjke, ljubav i poruka ista. Ovdje nema nesretnih turista. Ribe, zvijezde, školjke, ljubav i poruka ista. Ovdje nema nesretnih turista. Ovdje nema nesretnih turista.